قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين مع بعض. Draga braćo, uvaženi sestre, mi da govorimo o ciljevima kuranskih sura. Večeras ćemo govoriti isto tako o ciljevima sure Al-Bekare, drugi dio, odnosno drugi pristup. Mi smo rekli da postoji mogućnost da se razlikuju pristupi u definisanju ciljeva određene sure. Pa smo tako u našem zadnjem predavanju ili obraćanju govorili o jednom pristupu ciljeva sure Al-Bekare, a večeras ćemo govoriti o drugom pristupu gdje kažu islamski učenjaci da sura Bekara ima jedan cilj u stvari, a to je pokornost Allahu tebareke ve taala i njegovom poslaniku, odnosno Resulu sallallahu alejhi ve selleme, potpuna predanost objavi, ali isto tako i propisima koji su spomenuti u suri Bekare i isto tako bezpogovorno izvršavanje propisa. Znači, čitava sura Bekare, koja je najduža sura u Kur'anu, koja ima oko 50-49 stranica, sve se to svodi, a to je da je cilj da se mi podučimo da budemo pokorni Allahu tebareke ve taala, njegovom Resulu sallallahu alejhi ve selleme, isto tako da se u potpunosti predamo objavi, odnosno da bez pogovora se predamo propisima. Pa tako početak sure, o kojoj smo mi već i govorili u velikom, spomenute se tri kategorije ljudi naspram objave. U stvari, to su tri kategorije ljudi naspram pokornosti. Prvi su bogobojazni mutakije, to znači oni pokorni, drugi su nevjernici koji su nepokorni i munafici, dvoličnjaci, koji su naravno nepokorni, ali u svojoj to nekoj spoljašnosti kao djeluje da su oni pokorni Allahu tebareke ve taala, Resulu sallallahu alejhi ve sellem. Nakon toga u suri su spomenuta tri primjera koje govore o pokornosti ili nepokornosti, odnosno određenom prijestupu ili pogreški. Pa tako se govori o primjeru Adema alejhisselam kao pojedinca, a potom se govori o Benu Israilu kao zajednici, i na neki način ta dva primjera predstavljaju primjere nepokornosti u slučaju Benu Israila, a u slučaju Adema alejhisselam može se govoriti o pogreški koju je napravio Adem alejhisselam. I treći primjer je Ibrahim alejhisselam, koji je primjer pokornosti. Vjerujem da ste vi imali priliku da slušate kazivanje od Ademu alejhisselam, pa ćemo mi spomenuti ono što se veže za temu, odnosno veže se za suru Bekara. Znači, u 30. ajetu pa do sve 39. ajeta, neki 9 ajeta, govori se o Ademu alejhisselam. Allah azza ve dželle stvorio je Adema od zemlje. Njegovu suprugu Havu je stvorio od njega, kažu od njegovog rebra, i isto tako stvorio je meleke od svjetlosti, a stvorio je šeitane, odnosno iblisa, stvorio od vatre. Pa je Allah dželešanuhu, znači, zatražio, kada je stvorio Adama, zatražio je od meleka, isto tako iblis, da učine seždu Adamu alejhisselam, a to je sežda uvažavanja, nije sežda ibadeta jer je to zabranjeno. Sežda ibadeta se vrši samo Resulu sallallahu alejhi ve sellem. Pa su meleci učinili seždu, iblis je odbio to iz oholosti. I kao što je došlo u drugim ajetima, rekao je da je on, iblis, shodno njegovom pojmanju i njegovoj filozofiji, njegovoj analogiji, da on bolji od Adema alejhisselam, jer njega Allah dželešanu stvorio od vatre, a Adema stvorio od zemlje. Znači, odbio je da učini seždu. Pa ga je Allah azza ve dželle protjerao iz mjesta u kojem je bio, znači u mjestu u džennetu u kojem je on, znači, uživao u njemu, Allah dželešanu ga protjerao. Nakon toga Adem a.s. nastanio je u džennetu i dozvolio je njemu i njegovoj supruzi da sve konzumiraju što je u džennetu, a zabranio im je da se približavaju jednom stablu. Znači nije, da kažemo, zabranio da konzumiraju plodove, jer se to podrazumijeva, ali u osnovi im je zabranio da se približi samom stablu, što je po pitanju zabrane, da kažemo, jasnije. Ili kada želiš nešto ili na nešto da ukažeš na važnost, ti kaže nemoj da se tome približiš, ne da konzumiraš. Pa je onda Iblis, koji je inače neprijatelj ljudskog roda i Adem alejsa, našeg praoca, došao mu je i znači pokušavao da mu ubaci određene sumnje, odnosno pokušavao da radi putem vesvesi. Pa mu je se lažno zakleo da mu je on iskreni savjetnik. I govorio me, da li želiš da ti ukažem na stablo vječnosti, vlasti i da budete meleci. Adem a.s. do tada, znači, nije doživio da mu se neko lažno Allahom zaklinje. I nadvladala je njega ta njegova ljudska priroda i kao što je došlo u drugim kuranskim ajetima, on je to uradio u zaboravu. I na taj način je napravio određeni prijestup i učinio ono što mu je zabranio njegov gospodar. Nakon toga Allah azza ve dželle nadahnuće Adem a.s. sa riječima teube i olakšat će mu da se pokaje i primit će njegovo pokajanje, a nakon toga će spustiti i znači na zemlju i Adem a.s. i njegovu suprugu i spustit će isto tako Iblisa i da kažemo taj neprijateljstvo između Adem a.s. i njegovog roda i Iblisa i njegovi savezni, to će biti sve do sudnjega dana. I to upravo i je, znači, ta priča o čemu ili kazivanju, o čemu govori se, znači navodi se primjer da se nama kaže nemojte da dozvolite sebi da budete nepokorni Allahu te bareke ve taala ili da napravite određenu pogrešku kao što je to učinio vaš praotac, pa da, kao što je Adem bio protjeran iz dženneta, a i vi isto tako da zapadnete u određene negativne posljedice. Zašto koristim termin pogreška kada govorimo o Ademu a.s.? Iako u Kur'anu došlo termin gdje se kaže da je Adem a.s. asa, znači bio je nepokoran Allahu te bareke ve taala, ali ko što kažu islamski učenjaci, znači tako i treba da mi postupamo. Kada Allah azza ve dželle govori o Ademu a.s. on može reći da je Adem učinio nepokornost. Zašto? Jer je on gospodar svih svjetova i on se obraća. Ali ja i ti, kada govorimo o Allahovim poslanicima i vjesnicima, onda trebamo i moramo birati termine. Pa je znači poruka ovo kazivanja, zašto je spomenuta u suri Bekare, da se kaže o Allahovi robovi. Sura Bekare spominje niz propisa koji su temelji ove vjere Islama. Nemoj da napraviš pogrešku kao što je napravio tvoj praotac i da onda snosiš posljedice. Jer je upravo na kraju kazivanja od Adem a.s. Allah tabaraka ve ta'ala kaže kul nehbitu minha džemija, i rekli smo svi vi, misleći na Adem a.s. i na njegovu suprugu, na Iblisa, sad ćete biti spuštani na zemlju. I dolazit će vam od mene uputa. Pa onaj koji bude slijedio moju uputu ne treba da se boji, ne treba da se žalosti. A oni koji budu nevjerovali, uterivali moje ajete u laž, oni će biti stanovnici džehennema, odnosno vatre, i bit će u tome zauvijek. Znači, to je poenta. Znači, poenta ili poruka kazivanja od Adema a.s. Dolazit će vam uputa od Allaha tebareke ve taala, objava, propisi, pašine i tako dalje. Onaj koji to slijedi, on će biti spašen, a onaj koji ne bude to slijedio, on izlaže sebe Allahovoj kazni. Drugi primjer je govor o Benu Israilu kao zajednici, ali naročito ćemo se osvrniti na kazivanje o kravi. Mi smo imali već priliku u prethodnom našem predavanju da govorimo o Benu Israilu i određenim stvarima kojim je Allah tebareke ve taala naredio. Ali ćemo opet pokušati da izlažemo ono što će poslužiti našem načinu izlaganja večeras, što kako su to rekli islamski učenjaci. Odmah na početku, znači 30. ajet u suri Bekare, kaže Allah tebareke ve taala: o sinovi Israilovi, sjetite se mojih blagodati koje sam vam dao, držite se ugovora koji ste dali meni, ja ću se pridržavati svoga ugovora, obećanja koje sam dao vama, i mene se bojte. Znači, odmah na početku kazivanja o Benu Israila kaže se, znači, sjetite se blagodati koje sam vam dao. A jedna od tih blagodati je da je Allah tebareke ve taala im je dao prednost na svim ostalim ljudima. Znači, Benu Israil su bili najbolji narod. Pa i Allah dželešanu podsjeća na te blagodati i kaže: nemoj da budete nepokorni. Kao što je to poruka ili cilj sure Bekare. I onda u tim ajetima koji kažu čak oko 80 ajeta koji govore o Benu Israilu, spominju se njihovi grijesi ili se spominju situacije u kojim su oni bili nepokorni. Pa prva od tih situacija da su oni uzeli tele za božanstvo. Druga je da bi kao oni povjerali Musi a.s. da je on poslanik koji vrijedi da govori istinu, rekli su: hoćemo da očima vidimo Allaha tebareke ve taala. Pa i Allah dželešanu kaznio sa udarom groma. Nakon toga Allah dželešanu, znači dok su bili u tom lutanju, kako je Allah dželešanu kaznio dok ne uđu u Bejtul Makdis, Allah dželešanu ispuštao hranu sa nebesa, pa je data selva i menna, znači to je hrana, ali kažu isto tako voda kojima je dao, znači najbolja hrana. Oni rekli su Musa: mi ne možemo više da se strpimo na toj hrani. Oni hoće hranu koja je to sad njima pojaznata, koja se inače tu uzgaja, pa je Allah dželešanu i zbog toga kaznio. Znači, dao im je tu hranu, ali kaže: zar vi zamjenjujete ono što je bolje sa onim što nije tako? Nakon toga su se ugriješili u suboti, jer Allah dželešanu naredio da uvažavaju i veličaju subotu i da u njoj ne smiju loviti ribu. Pa šta je Benu Israil radio, koji su inače poznati po nekim, da kažemo, spletkarenjima ili pokušajima trikova i tako dalje? Oni bi, znači, pošto Allah dželešanu iskušao sa obiljem riba koje bi dolazili subotom, znači obale gdje oni žive, ali ne smiju da ih love. Pa bi oni, znači kada dođu ribe u subotu, postavljali mreže i kopali bi neke kanale kako bi zarobili ribe, a onda bi u nedjelju bi ih vadili. Pa je Allah dželešanu zbog toga kaznio. A onda nakon toga dolazi govor o Bekari, kravi, a i zbog toga ova sura nosi naziv. Šta je se desilo između Benu Israila, šta je bio povod kazivanja o kravi? A to je da je jedan od njih ubio drugoga. I različite su tamo predaje, čak se spominje da je Amidžić ubio svoga Amidžu, jer on nije mogao čekati da mu Amidža umre, pa da nasledi taj miraz, već ga ubio i šta je ga uzeo ga i odneo ga u drugo naselje kod nekih ljudi i bacio i pred vrata. I naravno će odmah tu uspjeti spor. Ko je sada ubio čovjeka? I prijetilo da dođe do međusobnog ubijanja i borbe, pa su rekli Musi alejhi selam, presudi između nas, odnosno obavijesti nas ko je ubica. Naravno Musa alejhi selam ne zna gajb, treba da mu dođe objava. Znači, daj nam identitet ubice. I onda Musa alejhi selam im govori, kao što je to spomenuto u suri Bekare, وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ إِنَّ اللَّهَ يَأْمُرُكُمْ أَنْ تَذْبَحُوا بَقَرَةً. Pa je Musa rekao svome narodu, zaista vam Allah dželle šanuhu naređuje da zakoljete kravu. Benu Israilu nije sada to bilo kao logično. Kakve veze ima krava i da se ona zakolje i da mi sad znamo ko je ubica? Ali se traži od njih pokornost i predanost, kao što se traži od nas. Kasnije ćemo nastaviti dalje izlagati događaj vezan za ovu, da kažemo, kazivanje, ali u osnovi Benu Israil, da je uzeo kravu i da je zaklao bilo koju kravu, oni bi bili obaviješteni, će doći nakon tih ajeta, šta je u stvari mudrost toga. Mudrost je da uzmu jedan dio krave, da udare tog ubijenog čovjeka i on će ustati reći, ovaj me ubio. Ali da je na početku Benu Israilu, evo kao je nama rečeno tako, zakoljite kravu, jedan dio uzmite, udarite ovog čovjeka što je ubijen i on će ustati i reći ko je ubica. Svi bi to prihvatili. I onda ne bi tu bila neka odlika onoga čovjeka koji je prihvatio to da treba zaklati kravu da bi došao do spoznaje ubice, ali u početku mu nije jasno kako to. Jer to jest vid pokornosti Allahu tebareke ve taala. Pa kada je to njima Musa naredio i rekao im, što oni kažu njemu? Etehiduna huzuva. Kaj je to, ti zbijaš s nama šalu? Je to, ti se s nama šališ? Mi tebi kažemo da nas obavijesti koja je ubica, a ti kaj da zakolji kravu. I onda šta dalje traže od njega? Znači od Musa alejhi selam traže da se, kao sada oni hoće, eto, da kolju kravu, ali trebaju sad dodatni opisi. Ali ćemo opet, znači, ponoviti, dovoljno je bilo su zaklali kravu i tu bi se završilo. Pa kada nam ona objasni koja je dob te krave, pa kaže Musa alejhi selam, Allah vam naređuje da to ne bude krava niti stara, niti mlada, nego nešto između toga. Ali oni opet kažu, dobro, ali da nam reci koja je sada boja. Pa on kaže, vaš vam je gospodar naredio da je ona jarko rumene boje i da se svidi onim koji vide tu kravu. Onda nakon toga kažu, pa dobro, a sad ti opise koje ste ti spomenuo, a to je starosna dob krave i isto tako njena boja, sad se sve nama krave sliče jedna drugo, ne možemo, da još nam pojasni. Pa kaže, Allah dželle šanuhu me naredio da ona ne bude izrađena sa poslovima kao što je oranje i kao što je navođenje vode, znači vađenje vode iz bunare, navođenje usjeva. I kada im je to, znači, pojašnjeno, onda su oni zaklali kravu i pokorili se Allahu tebareke ve taala. Ali kao što kažu islamski učenjaci, vrlo je važno ukazati na određene stvari ili termine koji u stvari ukazuju da Benu Israil po pitanju izvršenja Allahove naredbe nisu bili iskreni. Prvo, da li se može, da li se smije reći Allahov poslaniku i resniku, da li to ti sa nas bija šalu? Znači, ako ti je nešto poslanik naredio, trebaš to da izvršiš. Nakon toga, kad se oni obraćaju Musi alejhi selam, kažu mu, moli u naše ime svoga gospodara. Rabbek. Pa dobro, zar gospodar Allah tebareke ve taala nije njihov gospodar kao gospodar Muse? Ali vidite kako oni koriste termine. I nakon toga, kada je sve to završeno, šta kažu? Kalul ane džite bil hak. Pa su rekli, a sada si došao sa istinom, sada si došao sa prihvatljivim pojašnjenjem. Podobno, kada je Musa alejhi selam došao sa prvim pojašnjenjem, a to je da krava ne treba biti stara niti mlada, bude neka sredina, zar i to nije istina? Zar i to nije dovoljno pojašnjenje? Ne, njima nije dovoljno. I onda kaže Allah dželešanuhu فَذَهَبُوهَا وَمَا كَادُ يَفْعَلُونَ. I oni su je zaklali, ali su to jedva uradili. Jedva su to uradili, nazor. A šta je pojenta, da kažemo, čitavog ovog kazivanja, kao što je to je došlo na završetku kazivanja, kaže, eto tako, da bi vam Allah dželešanuhu pokazao kako oživljava mrtve i da vam pokaže svoje ajete, da bi vi se vratili svojoj pameti, da malo razmislite, ali kaže, nakon toga srca su postala od kamenina i čak više neka srca su bila gora od kamena. Tako znači da Benu Israil, znači sa ovim vrstama nepokornosti, u stvari kao zajednica jedna, predstavljaju jedan od primjera nepokornosti, što je u suprotnosti sa porukom ili ciljom sure El-Bekara. Ali opet trebamo da imamo na umu, kada se govori o Benu Israilu, nije to svojstveno samo njima. I da kažemo, dobro, to se vezuje za Benu Israil, mi s tim nemamo nikakve veze. Ne, sve ove poruke koje su spomenute i koje nisu spomenute, to su stvari nama upućuje i kaže, nemojte biti kao Benu Israil. I kao onda vid kazne za njihovu nepokornost, šta im je se desilo? I poniženje i bijeda na njih padoše. I Allahovu srdbu na sebe navukoše, zato što Allahove dokaze nisu vjerovali i što ni krive ni duže vjerovjesnike ubijali, zato što su neposlušni bili i što su sve granice zre prelazili. Allah dželešanuhu im je kaznio na taj način da su bili poniženi i da su bili u bijedi i da se Allah dželešanuhu na njih rasrdio, ali u drugim kuranskim ajetima da je pretvorio u svinje i magarce. Pa znači, poruka ovoga, nemoj da budeš kao Benu Israil, nemoj da budeš nepokoran, već moraš biti pokoran Allahu tebareke ve taala. Treći primjer koji govori o cilju sure El-Bekare, a to je pokornost, a to je primjer Ibrahima alejhisselam. Svi mi znamo da je Ibrahim alejhisselam jedan od petorice odabranih poslanika i vjerovjesnika. Da je on Halilur Rahman, Allahov prijatelj. Da je on otac svih poslanika i vjerovjesnika, kamo toj većini koji dolaze nakon toga, svi su iz njegove loze. I poznati su govori o njemu i isto tako naseljavanju Mekke i njegova supruga Hadžera i njegov sin Ismail i tako dalje. Ali u ovome kontekstu kada se govori o Ibrahimu alejhisselam, kaže Allah tebareke ve taala: وَإِذِ ابْتَلَا إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَتَمَّهُنَّ. I kada je Allah dželešanuhu iskušao Ibrahim alejhisselam sa riječima, pa je on upotpunio. Kada se govori o s čime je bio iskušan Ibrahim alejhisselam, kažu sami učenjaci, to su Allahove naredbe i zabrane. Odnosno, to su bili propisi. Jer u stvari propisi tako i djeluju, da bi se ljudi stavili na kušnju i da se nakon toga zna ko je iskren, a ko nije iskren. Pa je Ibrahim alejhisselam upotpunio, znači u potpunosti je izvršio ono što se od njega traži, da li to bila naredba ili bila zabrana. I nakon toga Allah dželešanuhu ga učinio imamom, predvodnikom ljudi, da se ljudi u njega ugledaju, u njegovoj pokornosti. I isto tako da Ibrahim alejhisselam ima nagradu za one koji će ih slijediti. I onda bi se mi sjetili Ibrahima alejhisselam i da bi se sjetili primjera pokornosti, Allah dželešanuhu je ostavio trajne ajete ili znamenitosti koji će ukazivati na Ibrahima alejhisselam. I evo sad je to aktuelno, hađ. Sutra je već dan Arafata, pa nakon toga Bajram, bacanje kamenčića i tako dalje. Allah Đelešanu je učinio Meku methabe, da svake godine, ali prije toga da ljudi dođu u Meku, obave umru pa se vrate kućama pa dođu opet obave umru. Obave hač pa opet dođu sljedeće godine obavljati hač, to znači methabe, da se na određeno mjesto vraćaš u kontinuitetu i da je to emn, znači da je bezbjedan. Isto tako kaže Allah tabaraka wa ta'ala وَاتَّهِذُ مِنْ مَكَامِ إِبْرَاهِيمَ مُسَلَّا, i uzmite od Mekama Ibrahima musalla, mjesto gdje ćete klanjati. Kažu sam sučenjaci jedno od tih tumačenja da je to poznati Mekam Ibrahim koji se danas nalazi u Mekki nasuprot vrata Kjabe, i kada se učini tavafir, završi tavaf i treba klanjati dva rekiata tavafa, onda je treba da se klanja iza Mekamu Ibrahima, i to je poruka ajeta. Ili kažu Mekam, pošto to znači mjesto nečega, kažu ne, to ukazuje gdje god je Ibrahim a.s. bio u toku hađa, da je to u stvari Mekam. A ovdje mu sada terminu u stvari označava mabed, mjesto ibadeta. Pa tako Mina, Džemrati, Muzdelifa, Arafat i sve ostalo se vezuje za Ibrahim a.s. Pa Ibrahim a.s. zajedno sa svojim sinom očistio Allahovu kuću za one koji će činiti tavafe, koji će biti u itikafu i koji će klanjati. Pa Ibrahim a.s. molio Allaha Đelešanu da učini to mjesto gdje će stanovati njegova supruga i djeta, ali kasnije i drugi ljudi, da bude bezbjedan, da ih obskrbi sa nafakom, da im dane rašte vidove plodova, a nakon toga Ibrahim a.s. je sagradio Kjabu zajedno sa svojim sinom Ibrahimom, i dok su tako radili, oni su učili dovu i govorili Gospodar nas primi od nas. Pa kažu islamski učenjaci, zaista je, kaže, ta dova za razmišljanje. Kaže, Halilu Rahman, Allahov prijatelj Ibrahim a.s. pravi od kuću od Halila, znači Bejtullah, Allahovu kuću, i on opet uči dovu da se od njega primi. Znači, on ima strah, ali na neki način nadu, hoće li biti njegovo djelo primjeno, on pravi Kjabu. Pa šta je danas za čovjeka koji uradi neko dobro djelo i on je ama 100% ubijeđen da njegovo djelo primjeno, nema da kažemo to je neki vid straha, da moli Allaha tabaraka ve taala da primi njegovu djelu. I da nakon toga moli Allaha tabaraka ve taala da učini njega i njegovog sina Ismaila muslimeni. Znači musliman u osnovi znači onaj koja je predana Allahu tabaraka ve taala. Isto tako njegov porod da učini muslimanima. Isto tako koja poduči nas obredima hađa. I kaže Gospodar moj pošalji između njih, jednog od njih, njima poslanika koji će ih podučavati Kur'anu i podučavat će ih sunnetu, i on će ih u zekihim, znači teskijetu nefsu, odnosno da ih očisti. I onda id kale lahu rabbuhu eslim, i kada mu rekao njegov gospodar eslim, znači predaj se Allahu tebareke ve taala, budi musliman, on je rekao eslemtu li rabbil alamin, ja sam se predao, ja sam musliman gospodaru svih svjetova. I onda isto tako svi oni ajeti koji spomenuti u sure Bekara, koje smo mi govorili, glavni cilj od toga je da se ja i ti pokorimo svim tim propisima. Kada se govori o akidetu, kada se govori o ibadetu, kada se govori o ekonomiji, sadaka ili kamata, odnosno kad se govori o braku i ono što je vezano za brak, glavna poenta svega toga je da ja i ti budemo pokorni. I onda se na kraju sjetimo ona dva kuranska ajeta koja su došla na kraju sure Bekare i koja imaju posebnu vrijednost, a počinju na taj način da se kaže da je poslanik vjerovao u ono što mu objavljeno i mu'mini. Odnosno meni i tebi je poruka, kažu budi od sledbenika poslanika sallallahu alejhi ve selleme, pa povjeruj u ono što je došlo u suri Bekara i to isto prakticira u svome životu. Tako znači da je glavni cilj sure Bekara, iako je najduža sura, iako ima toliko ajeta i toliko ima stranica, poenta je da ja i ti budemo pokorni Allahu tebareke ve taala i Rasulu sallallahu alejhi ve selleme. Molim Allah azza ve dželle da se okoristimo što čuli, to bude dokaz za nas ako ti nas. Allah vam dao svako dobro. Assalamu alaikum.